U toku je prva podala budžeta u reality programu Elita 8, a ove nedelje kućani imaju priliku da čuju mišljenje odabranih vođa. Lepi Mića je odlučio da daje budžete po azbučnom redu, što će svakako uneti dodatnu dinamiku u kući. Mića je iznao svoje mišljenje o davanju savjeta i budžeta ističući da će se pridržavati azbučnog reda prilikom dodali. Ovo iznenađenje definitivno će uticati na dinamiku odnosa među ukućanima. Malo je gluposta da dajem savjete i da pričam mišljenje o bilo kome, jer smo tu tek prvi dan. Niti ću davati starim učesnicima velike budžete. Davat ću budžete po azbučnom redu. Tu će biti zanimljivo. Znači krećemo od slova A sa velikim pa nadalje, rekao je Mića pa nastavio. Mića je odlučio da veliki budžet za ovu nedjelju ide Anđeli Đuričić, dok će mali budžet dobiti Ana Nikolić. Ovo iznenađenje je izazvalo različite reakcije među ukućanima, a Mića je iznao svoje lično iznenađenje zbog promjene ponašanja Ane. Gastos je rekao da je Anđela najlepša devojka koja je ušla u ikada, tako da samo moram to da dodam. Rekao je Mića, na što je Nenad potvrdio njegove reči. To je istina zaista, prelepa je devojka. Ukućani su se različito postavili prema podeli budžeta. Dok je Gastoz istakao Anđelu kao najlepšu devojku koja je ikad ušla u reality, Mića je dao komentar na račun Ane izražavajući svoje iznenađenje i šok zbog promjene u njenom ponašanju. Ovaj novi obrt u podjeli budžeta definitivno će uneti dodatnu napetost među ukućane, a kako će se situacija dalje odvijati ostaje da vidimo u narednim danima.